Ne računajte nam. Samo vi dođite. Ako ćete još. To je sve na moj račun. Meni, Oliver, a vama francuski konj. Oliver je za. Šefe. Ma na crti sve u redu, ja sam sam skoknuo na jedno biće. A malo sam i pukao. Ti si časnik! I prvo dobro znam što si napravio. Ustaviti jedinicu u ovakvoj situaciji, pa to je nedopustivo! To je dezerterstvo! Šefe, znam da se pogriješio. On je znao da se pogriješio. A on nam je lakše. Sutra na prijavak! Ma razumijem ja vas, gospodine. Razumijem, vi idete u zatvor. Ali po čijoj odluci? Po mojoj vlastitoj. Valjda imam pravo kažnjavanja. Pogrešim. Pukovnik. Jel ima pukovnik pravo nekog strpati u zatvor? Pa na zapovjed, gospodine pukovniče, na zapovjed. Ti samo lijepo radi svoj posao, kad se to inače radi. Pisuj moje stvari, privatne, službene, ajde. Samo malo požuri, ajde. Dobro, jel mogu bar znat na koliko dugo? Koliko me zapadne? To ne ovisi o tebi i o meni, nego o težini prekršaja. Šta se usrpa, ne ideš ti u zatvor, ja idem. Jesi dosadan, majko, mila. Već vidim koliko će mi tu s tobom biti zabavno. Bolje ti je svašta jest, nego svašta pitat. Evo ga, prazan, provjeri. Da ne bi neko napravio samoubojstvo s mojim pištoljem. Gledajte, ja moram napraviti zahtjev za sljedovanje. Evo, doručak, ručak, večera. Higijenski pribor, dokad svjetlo, uporaba telefona, radija, televizije, posjeta rodbine, post, svećenik, pa nije ovo, pa nije to samo tako, baciš nekog iza rešetaka i gotovo. Evo, imate li kakve kronične bolesti? Što je s lijekovima? Ne zajebavaj, Zulu. U ovom čumezu nismo prijatelji. Gle, najvažnije ti je da me dobro zaključaš. Jer ako ti pobjegnem, najbo si. Uđi. Vi se to ozbiljno pakirate. A toliko smo već zajedno da si me mogao upoznati. Ja ili radim ozbiljno, ili u selidbi zaboravim spakirati pola stvari. A može se dogoditi da se više ne vratim ovamo. Jer kad god te zovu gore na vrh, a ne kažu ti o čemu se radi, budi spreman na sve. Najčešće to putovanje... rastanak. Sjedi. Francuzi kažu da je svaki rastanak jedna mala smrt. Da. Mourir un peu. Sjećam se. Partir se mourir un peu. Potom je vojnički život u ratu zapravo jedna mala antologija smrti. Dva rata sam prošao, svašta sam vidio. Na sve sam se navikao, ali smrt mladih ljudi i taj osjećaj kojeg se ne možeš otresti da si ih ti odveo u smrt. Razmišljaš li o smrti? Nemam kad. A nadam se da je ona na mene zaboravila. Bila je toliko zauzeta ovih godina.
Na početku u Legiji znalo je biti jako gusto, bezizlazno. Onda tako stisnut u nekoj rupi, misliš, možda je ta smrt neka nova avantura. Ko zna kud nas vodi ta smrt. Ajdemo to vidjet, upoznat smrt. Ali ja sam tamo odgovarao samo za svoj život. Tu ste bili potpuno u pravu. Jer smrt sa tvoga popisa, smrt tvoga vojnika. A kad ovako već razgovaramo, kako je to u vas? Bojite li se vi smrti? U mojim godinama jedino čega se bojim, to je da ne budem živ zakopan. Naslušao sam se ja tih priča. U građanskim običajima treba proći 48 sati da bi se nekog zakopalo, a u ratu jedva imaš vremena da ga zatrpaš zemljom i sakriješ od divljih zvijeri. Oprostite, malo sam pretjerao. Zašto? Pa razgovarati o smrti možemo samo dok smo živi, je li tako? Evo, molim te, prouči ovu knjigu. To je kninska operacija, opis kninske operacije iz 1944. godine. Bila je to jedna od najvećih klaonica na ovim prostorima u Drugom svjetskom ratu. Knin su branili četnici popa Đujića i Njemci, a partizani su napadali s juga frontalno. Masakr. Stotine i stotine mrtvih. Ne znam ko je zapovjedao, ali se oduvijek znalo da mi nikad nismo zauzeli prostor koji su Njemci branili, niti smo obranili prostor koji su oni napali. I sad, kad to znaš, a kraj je rata i znaš da se u jesen ne bere lišće jer ono samo otpada, ali neko se htio pokazat, pobjedit Švabe, on prvi. Možda nećemo biti zajedno kad budeš išao na Knin, zato molim te, prouči tu knjigu pažljivo. Hoćemo li ikad saznat zašto nas napuštate? Jer vi nas napuštate, čini mi se. A je li ti znaš zašto telići kad porastu imaju one male rogove? Moji vam nikad nisu imali ni tele, ni kravu. Ne znam, valjda se tuče, brani se. Ne tuku se telići, nego kad ih mater doji, onda oni udaraju tjemenom u njeno vime. Jer tako pospješuju skupljanje mlijeka u vimenu. A mater, jedna ko mater, sve to trpi, ali kad malom teliću narastu malo veći rogovi, onda on ubada u vime. Čak ga i raskrvari. A to znači došlo je vrijeme da ga otjera. Telić uči jesti sjeno, a ona se sprema za novu steonost. Ha, sve ima svoj vakat, rekli bi Turci, svoje vrijeme. Izgleda da su ti narasli roščići. Odrastao si za samostalnu pašu. Nego reci mi, s kim ćeš na Knin? Koji sastavi na oružanje, logistika? Tu nemam puno dilema. Dalmatinci, četvrta gardijska, najjači, eksplozivni, srčani. Problem je jedino u tome što ćemo zateći na oslobođenom prostoru. Bojim se kad se suoče sa razorenim kućama, kad nalete na one koji su im pobili i prognali roditelje, da će planuti. Mislim da ih treba odmah nakon oslobođenja prostora zamijeniti sa Zagorcima. Sedma zna stat na loptu. Srčani, ali strpljivi. Molim te, učini sve da se spriječi osveta. Od nje nema koristi, pa čak ni utjehe. Znači li to da treba sve zaboraviti? Pa onda je to kao da smo svi pomrli. Pa normalan čovjek ne gubi pamćenje. E pa, želim ti svaku sreću. Jedna pouka iz pravila službe. Generali nisu babe i njima je zabranjeno suziti na rastanku.
Ja... Prokleta starost. Uđi. Gospodin generale, došla je neka važna pošta iz Zagreba, Strogopov. Pa pusti Strogopov, nek uđe. Ali pošta je adresirana na generala Gotovinu. A pusti ga, nek uđe. Nije ga, nego nju. Izvolite. Bojnik Dunja Zlojić. Gospodine generale, imam pismo Strogopov na ime brigadira Gotovine. Pa dopustite. Ja sam upravo spakirao. Bilo bi sjajno da imate u helikopteru jedno mjesto viška. U helikopteru imamo vaše mjesto, ukoliko večeras putujete za Zagreb. Bilo bi ludo propustiti priliku sa takvom ljepoticom gore visoko pod zvijezdama. Hvala. Mislim da vam donosim dobru vijest, pa mi dopustite da vam čestitam u ministrovo i u svoje ime. To me zamolio. Za nas bi najbolja vijest bila kad bi vi večeras ostali tu s nama, pa da vas pozovemo na jednu malu večericu uz more. Iskreno priznajem da vas ne bih odbila, ali možda u neko drugo vrijeme. Možda kad dođem prvi put u Zagreb, dogovoreno. Posle rata, ako dotle to ne zaboravite. Držim vas za riječ, ako dotle još budete slobodni. Ja sam potpuno slobodno vojno lice, koje vas sada mora pozdraviti. Mogu vas samo pitati, kako ste tako lijepa djevojka odlučila otići u rat? Još jedan, koji misli da žene ne mogu voljeti domovinu jednako kao i muškarci. Ja stvarno tako ne mislim. A htio bi s vama ostati u dobrim odnosima, jer ako mene sreća posluži, ja ću vas jednom zaprositi svega mi. O vama se mnogo govori, ali sasvim drugačije nego sam vas doživjela. A čujte, ne prosim svaki dan djevojku. Pa doviđenja onda u Zagrebu kad završi rat. To zvuči kao dobar naslov nekog romantičnog filma. A, pa vi mene dajete svoju ruku, znači pristajete. Što je učinjeno i što vidim, zapanjujući. Ali kud ti vodi ovaj put? U Knin, prijatelju. U Knin? Preko Dinara? Strpi se i samo ćete se ukazati. Čudo se mora doživjeti. Što kažeš? Pa hladno je. Koliko god se ja umorio i uznojio. Ali to ti je Dalmacija. Do pola planine zima, a na drugoj padini sunce. Prvi put sam tu. Na vrhu Dinare, a? Malo tko može reći da se tu pobeo po drugi put. Lijepa planina, brate, ali divlja. Hladnoća i vjetrovi nekad su toliko jaki da se čudiš kako čovjek može tu uopće izdržati. Svačam zbog čega smo tu. Ali moram ti reći da pomalo strahujem. Kako kaniš osigurati logistiku? Kako ovdje ne dovesti, nego donijeti tehniku, topove, streljivo? Kako vršiti smjenu postrojbi? Topove će dovući gusjeničari, a zatvarači su već tu. Donijeli smo ih na ruke. Put je probijen i za nekoliko tjedana tu će biti tenkovi, a Knin će biti u poluokruženju.
spajanje s bosanskim Srbima, dolazak JNA, toga više nema ni u snu. A Knin je ključ oslobođenja cijele Hrvatske. Kad razviješ osinje gnjezdo, odoše i osa. Ma osinje gnjezdo treba spaliti. Svoju domovinu ne možeš spaliti ni razarati. Nju treba osloboditi. To je sve naš dom. Kuća moga i tvoga dida. Pa tu je stolovao Zvonimir, čovječe, pa ne možemo mi to spaliti ni razarati. To je posao Barbara. Kuća dida mog i dida tvog. Pa dobro si to rekao, ti si pjesnik. I točno. A svejedno si lud. Vidi ga, a? Dobro večer. Pozor! Ma, ne tako, za Boga, molim vas, dajte, sjednite. Pa došli vam u goste, ne na vježbu. Ozbiljno vam kažem, sjednite! Dobro, ako ne ide drugačije, onda zapovjedam. Sjedni! Ajde, Nikica, i ti sjedni, i tebi je badnjak. Sretan badnjak mladosti. Hvala, generale. Hvala. Hođer. E, ako ćete napraviti nešto meni i mom poručniku, ako vam je ostao još jedan ovaj ražnjić sa slaninom, ha? Hvala. Danas se dolje ispod planine posti, a ovo mi je baš onako zamirišalo, ha? A Bog će oprostiti ratnicima. Hoću. Baš lipo ovako, a? Obiteljski. Ko na katunu moga pokojnog dide, još na samo ovce fale. Oprostite, mi smo vas prekinuli, možemo vas sad priključiti. Uvijek. Ajde. Vidi na svoj bukojebini, bez kuće promrzli, glavon u torbi. A, Tuđman, Šušak i Gotovina se časte ribom, bakalaron u toplim kućama. Rokom. Dobrim crnjakom, pa kasnije lipo sa svojim ženama u tople posteje, a mi neka im čuvamo lipu našu. Koju lipu našu? Roko. Pa tako, dragovoljci, nije? Nemamo više ni te slanine. Bojim se da je mene dopala tvoja slanina. Ma nije. Gospodine generale, mene pizduna. Ja se, kako da kažem, samo onako, kako da kažem? Ti se malo da prostiš onako zajebavaš, jel? E, oteli ste mi riči iz usta, to sam. A bojim se i zaloga, ja. Možemo ga i podijeliti. Ne triba, to je vaše. Ja bi za svog zapovjednika i dušu da. Bi. Ajde, nismo ni mi došli prazni. Nikice, di ti ona Damjanica? Damjanica, čekaj. Evo ga. O, to je. Evo ga. Ajde, lipo, svakome samo po dva prsta. Samo tako da znamo da nam je Božić pred vratima.
A ljudi, ko ima ovakvoga zapovjednika, a? Kakav Napoleon, kakav Kutuzov? Jebate, oni. Svitan Božić, moji dragi dragovoljci. Hvala, generale. Hvala, također. Da ga dogodi, ako Bog da, dočekamo sa svojim obiteljima. Kako reče naš Roko? U toploj kući, sa bakalarom i... S dobrim crnjakom, tako sam rekao. Tako je rekao. Ajde. Bilo mi je drago da smo vas vidjeli, a sad ja i poručnik moram obići neke druge položaje. Tamo naši isto čekaju Božić. Roko, evo ti. Nikica, odi okreni auto. Poručniče. Kad smo dolazili, nije nas zaustavila nikakva straža. Roko, kono će sazvati straže? Ako trebate krivca, evo me, ali sve straže su na svojim mistima. A naše se straže ne vide, gospodine generale, mi smo ozbiljna vojska. Ajde, naći ću priliku da te vratim u onu slaninu. Na Badnjak, do godine. A, na Didovim katunima. Može, može, dogovoreno. No, slušaj, ti kažem nešto onako prijateljski. Na Božić se nikoga ne šalje u zatvor, pa čak nikad je u pitanju ružno remećenje borbenog morala. Jer Božić je kršćanski praznik, vrijeme praštanja. Ali daj u buduće malo skrati taj jezik, pogotovo na Badnjak, jesi čuo? Ajde, dok noću. Koga ne bi volio? Meni se čini kao da se vozimo kroz neki roman, neku slikovnicu. A i sve ovo što sam ja danas vidio, to kao da je nestvarno. Sad mi je jasno zašto tako često odlazite na Dinaru. Pola godine nam je Dinara cijedila iz znoj i krv. Bilo je tu svega. I žege, leda, snijega. Što je najgore i ljudskih gubitaka. A zato je sad došlo vrijeme da joj sve to naplatimo. Neka vas nebo čuje na dan Boga Božića. Minikica, mi smo pred završnim bitkama Domovinskog rata. A jedna od njih možda i najvažnija je ta za oslobođenje Knina. Kad bi barem nas ta dopala. Gospodine generale, tamo je sve počelo. Mislim na Knin. Prvi balvani, prva krv, prvo razaranje. To strašno razaranje. Pa Škabrnja tu u prvom susjedstvu, u isto vrijeme kad je Vukovar. Čelije, Dubrovnik, majko moja, bit će posla kad krenemo po dugove. Bez obzira na sve emocije i na sva sjećanja, sad je najvažnije završiti rat. Da se konačno ljudi vrate svojim kućama. Znaš ti, Nikice, koliko se djece rodilo u izbjeglištvu, a da niko od njih još nije ni pomirisao majčino i djedovo ognjište? Svoj Knin. Svaki je naš razoreni i poniženi grad ili selo naš Knin. Bože moj, koliko je ljudi pomrlo. Koliko je kostiju izgubljeno pod tuđim i hrvatskim grobištima. A svaki mrtvi traži svoj grob i svi živi svoju kuću. Jer velika je stvar nakon duga puta vratiti se i poljubiti vrata svoje kuće. Vojsku imate, gospodine generale, hrabru i jaku vojsku. Pa vidjeli ste ih večeras gore na ledu, onom snijegu na Badnjak. Pa ja znam skoro svakog od njih. I onog lajavog Roka, tako sere malo da se napravi važan. A što bi se on trebao praviti važan? Pa on jest važan. On je zadužio svoju domovinu. I sinko moj, ko što ste do sad ostali živi, jednako ste tako mogli biti mrtvi. Zapravo svi mi, koji smo imali imalo sreće. Ali, gospodine generale, ovo što sam ja danas vidio, ta Dinara, to je čudo. Onaj ko kontrolira Dinaru, Velebit,
šator planinu i Marinovo brdo ima Knin na dlanu. E pa zato ćemo mi sad gore našima. Igore Božić. Da, a zato su one tri demjanice u kepeku. Da. U nas se kaže koliko crnog vina popiješ na Badnjak i Veliki petak da dobiješ toliko krvi. E, koliko se krvi prolilo, treba će nam još puno Badnjaka i Velikih petaka. Bože moje. Koliko ih nije dočekalo ovaj Božić. A bili su krasni momci. A evo ih, tu su Rokove straže. Gospodine generale, možete mirno proći. Sretan put i sretan Božić. Hvala momci, i vama sretan Božić. Hvala. Ajde Bog, čuvajte se. A znam da bi sad bilo dobro da ja vas malo pustim da odrijemate, ali ne znam šta ako zaspem tu za volanom. Ma pričaj, čovječe, ko spava na Badnjak, ajde. Pa to sam vas htio pitati. Jeste ozbiljno mislili kad ste rekli da ćemo sljedeći Božić dočekati kod kuće? Rad se mora završiti. Svi su se do sad završili. Ovaj naš se nešto otegao. Ti se bojiš da bi nam mogao preći u naviku, a? U strast, ko alkohol. Jesi ikad vidio dobrog urednog seljaka? Taj svaki svoj posao dovrši na vrijeme. Nema kod njega odgađanja. Ni sjetve, ni žetve, ni berbe. I ptice selice idu na vrijeme u svoja staništa. E pa tako ćemo i mi na vrijeme Božićami u Knin. E, baš zato i pitam. Jer cura mi piše da je možda trudna, pa da onda ja to ne odgađam na dugo. Nisam ni znao da imaš curu, a kamoli da je trudna. Kad si ti to sve uspio, a? Cure dolaze kao što trešnje cvatu, a dica kao lastavice, ono u proljeće, samo dolete s jednu cvrkuću. I ti znaš da je to baš ono što si čekao. A jesi našao kuma, a? Kako ćeš se ženiti bez kuma? Već javljali, jutros u 5 sati i 30 minuta počela je akcija redarstvenih snaga Republike Hrvatske, koja je svrha osigurati slobodan promet i spriječiti terorističke napade na putnike na dijelu autoceste Zagreb-Lipovac. Između Novske i Nove Gradiške priopćeno je jutros iz Ureda za odnose s javnošću Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske. O akciji redarstvenih snaga pravodobno je izvješten UNKRO. Republika Hrvatska želi spriječiti daljnje terorističke prepade i osigurati normalan promet autocestom kako bi zaštitila i živote svojih građana. Republika Hrvatska jamči punu osobnu sigurnost i pravnu zaštitu hrvatskim građanima srpske nacionalnosti na području akcije redarstvenih snaga. Hrvatskim je vlastima poznato kako je većina hrvatskih građana srpske nacionalnosti prisiljena boriti se za ciljeve ekstremista, a protiv interesa svoje države i domovine. Kao što smo već javljali, Zagreb se je danas našao pod udarom četničkih napada. 4 su osobe poginule, a više desetaka je ranjeno. Hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman predvečer je obišao ranjene Zagrepčane, zbrinute u traumatološkoj klinici. Ranjene obišao i zagrebački nadbiskup kardinal Franjo Kuharić. Što je to tako hitno i toliko važno, a? Ne, htio sam te pitati, zanima me tvoje mišljenje o ovom famoznom planu Z4. To? To je velika podvala velikih. To je projekt da se tobože zaustavi rat na Balkanu, da se zapravo Srbima u Hrvatskoj da država u državi. To formalno promovirao i američki ruski ambasadori u Zagrebu i to su dva od 4 Z. Treći Z je Evropska unija, a četvrti Ujedinjeni narodi. Ali ti vrlo dobro znaš da je sve to za mene na vrbi svirala. Prema tome, što si me zvao ovamo? Jutro su dva od ta 4 Z. Američki ruski ambasadori Peter Galbraith i Leonid Kerestedžijanec, primljeni kod našeg predsjednika. O sadržaju tih razgovora ne znam baš ništa, ali pretpostavljam da se pričalo o tom famoznom Z4. I onda su njih dvojica otputovali u Knin da iznesu taj plan.
Plan koji, da se razumijemo, četnicima daje potpunu autonomiju na teritoriju Republike Hrvatske. Grb, zastav, novac, zamisliti, novac ili ne žele hrvatsku kunu. Pa onda vladu, parlament, jel ti čuješ što je monade? Knin, glavni grad Republike Srpske Krajine. Dobro, ko će to njima da dok smo i živi? Ili dok je naših mrtvih, pa preko 100 palih samo na Maslenici. Kakav grb, kakav novac, kakve kokarde, kakav kurac. Oho, nisam te nikad vidio tako žestoka, neka. Dođi vam reći, kažem, zašto sam te u stvari zvao? E onda su ta dva ambasadora, ta dva mudraca, jedan sa istoka, drugi sa zapada, otišli u Knin da izlože svoj plan. A izlagač je bio Rus, i to na pristojnom srpskom jeziku. E onda su predsjednik Republike, milicioner Milan Martić, u društvu predsjednika vlade Kobasičara Borislava Mikelića, a još u društvu predsjednika vladajuće krajinske partije Zubara Milana Babića, odbili, slušaj što ti govorim, odbili taj plan. Čak i Martić dodao, mi to nećemo ni uzeti u ruke, ni dodirnut našim rukama. Čekaj, malo čovječe, što tu govoriš? Ovdje imam cijelu snimku, preslušat ćeš poslije, dugačka je. Slušaj, samo bijesnog ruskog ambasadora. Ovi bi potpisali smrtnu presudu Krajini i sjetskom prisustvu na tom regionu. Budite odgovarali za ovo. Uvjeravam vas da će Rusija pobrinuti za to. A? Pusti to još jedan popratimo. Mi to nećemo niti uzeti u ruke. Martić. Ovi bi potpisali smrtnu presudu Krajini i sjetskom prisustvu na tom regionu. Budite odgovarali za ovo. Uvjeravam vas da će Rusija pobrinuti za to. Pa čuo sam za taj plan. Stalno sam razmišljao o tome kako će ga naši odbiti. Kako se izvući iz te jebene trapule. Ovo je fenomenalno, čovječe. Šalj odmah kopiju ministru. A već je otišla. Nego, kako komentiraš kninsku odluku? Ma odluka nije njihova ko ni jedna do sada, to je sve Milošević. Nego ti stari, ej, pa ovo je fenomenalno, tebi svaka čast. Imam i ja za tebe vijest. Danas letimo na Brijune. Sastanak kod predsjednika sa ministrom i načelnikom glavnog stožera. Pripremi se, bit će puno pitanja. Da se sastat zapovjedni kadar južnog sektora. Svi osim generala Marka Čajronja osobno bio na sastanku kod predsjednika. Počekaj, ima li mrvu tajne koju se smije znati prije sutra? Mislim da je tajna ono što smo svi jedva dočekali. Što bi rekao stari naš general, djeco, nazuvajmo čizme. Povjerljiva pošta za generala. Izvolite, gospodine zastavniče, general vas čeka. Dohvati se telefona, hitno stožer. Najčešće pitanje koje ste postavljali sve ovo dugo vrijeme bilo je kad ćemo više krenuti. Pa odgovor je stigao. Sve počinje sutra ujutro u 5 sati. Smirite se, za Boga, smirite se. Radit ćemo što brže da bi to što kraće trajalo, jel? Ja računam na 3, najviše 4 dana. Toliko Hrvatska može bez sna. Jer od sutra ujutro pa do slobode naša domovina neće oka stisnuti, samo će se čekati vijesti s ratišta.
A neprijatelje ćemo naprast na svakom pedlju okupirane zemlje od Banovine, Korduna, Pounja, Like pa do Dalmatinske zagore i obale mora. Prekinut ćemo to nepodnošljivo vrijeme okupacije, pljačke i smrti. Čuvajte hrvatske sinove koji su vam povjereni. Pazite na svaku kap hrvatske krvi jer dosta je već proliveno. Ali ono što još mora, neka bude posljednja žrtva domovine. S druge strane su također majke i djeca. Oni nedužni. Zato pomolimo se gospodinu da nam podari hrabrost, ali i mudrost. Čuvajte čast hrvatskog branitelja. Na Oca, Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. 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 Marinovo brdo, kao da je sam tvorac smislio za tvoj plan. Sedma i četvrta trebaju se sjuriti u pravcu poligona Crvena zemlja s jedne i Strmice s druge strane. Postrojbe HVO-a će im čuvat desni bok. Sad treba izdržati do ujutro, dok to ne započne jebiga. I tu nam niko ne može pomoći. Sve izračunaš, sve premotaš u svojoj glavi. Nekoliko puta i onda uvijek ostaje to posljednje pitanje, što sam zaboravio. I onda sve to saznaš sutra, kad sve završi. Samo je on uvijek znao svaki završetak. U što si se zagledao? Sanjarim. Bojim se da zato sad više nemaš vremena. Pred nama je velika, strašna zbilja. Stipice. Sad zovi redom sve zapovjednike i spajane. Zapovjednik 4. gardijske, brigadir Krstičević. Na zapovjed, gospodine generale. Jesi spreman? Potpuno spreman, zapovjedniče. Sve provjeri još 3 puta, znaš kako kažu u narodu. 3 put mjeri, jednom reži. Mjeri, mjerim. Više nego 3 put. Na vezi je zapovjednik 7. gardijske brigade. Bog Ivo, sve u redu. Thank you.
Topnički napad je počeo tačno u 5 časova. Na grad je već... Majko je mila! Ali su navalili prije zore. Mili se. Ćeš moći nastaviti. Pa moram. Iako ne znam čemu ovo više služi. A kome vi to pišete, potpukovniče? Ko će ovo čitat? Ne pišem nikom lično. To je izvještaj. Dokument. Ajde, popi kap rakije. Izvještaj. Na kome? Postoji li igdje iko koga brine još ovo što se ovdje događa, ovaj jad? Postoji li još negdje Beograd u koji smo svi gledali ko u Jeruzalem? Gdje su sad naša braća Srbijanci? Jugo armija, čuvari baštine. Dobro da smo ostali sami, da te niko ne čuje. A gdje su sad i ona divna vremena kad smo se bojali da nas neko čuje? Kad je mrak gutao ljude, kad se moglo i ubiti bez puno pitanja. Više nas nema ko ni uapsiti ili barem prijaviti. Nema kome. Nema više Republike Srpske Krajine. Muž mi je mrtav. Moji pakiraju već danima. Živimo u zavežljajima ko oni iz Vukovara. Stali smo. Topovski napad je počeo tačno u 5 časova na grad. Palo. Između 200 i 300 projektila razornog djelovanja i različitih kalibara. Paljba je u najsitnije detalje isplanirana. Očito je da su već prije ubačeni osmatrači koji projektile vrlo precizno usmjeravaju na ciljeve. A glavni ciljevi napada u Kninu su 2 tačke. Zgrada glavnog štaba, rezidencija predsjednika države, sjeverna kasarna, kasarna Senjak. Ne boj se. Nije to ništa. Brzo ću proći. Topovi samo najavljuju napad. Stari, tvor, nisi normal. Ko zna, hoćemo li ovo preživjeti? Pa baš zato. Možda nam je ovo zadnji put. Zadnji put nam je već bio. Ja sam se od tebe oprostila nakon odluke da se vojska i narod povuku. Da napustimo državu, kuće, zemlju. Bio si mi velika utjeha. S 2 male djece. Bilo je noći kad sam mislila da je najbolje da ubijem i njih i sebe. Samo ti Bog to može platiti. Ali to je bilo neko drugo vrijeme. Moj svekar patio za sinome, ali je, kako da ti kažem, bio ponosan na njegovu žrtvu. Podićemo djecu, govorio je. Imamo državu, a nismo sirotinja. Ja moram kući. Čekaju me moji. Prva kolona izbjeglica je krenula još noćas. Žao mi je, Mihajlo. Mičko moj. Ali ovdje više nitko ne žrtvuje svoju djecu za Republiku Srpsku Krajinu, pa neću, boga mi nija. Požurite mi, druganice, djeci. Ja ću ovo sam dovršiti. Dolazi vam pukovnik Marko Vrcelja. Neka ga, samo vidite. Požurite, djeci. E, Milica. Slušaj. Sve je isplanirano do najsitnijeg detalja. Jel ti jasno?
I šta ja znam, kao da u gradu imaju neke navoditelje projektila. Sad sam prošao kraj raskrišća, tamo kod Dešlića. To je granata za granatom. A i ovo ovdje oko glavnog štaba, pa onda i kasarna 1300 kaplara. Šta tamo, ko da ih rukom bacaju? Jedino paze na ove građanske kuće, šta ja znam, to je verovatno se čuva za povratak. Šta ti čekaš? Hajde, kaži. Šta si odlučio, sam ratovati ili ćeš se možda predati? Hajde, mići bre, dok je još na vreme.